gospođu Đurđević za predsjednicu Vrhovnog suda, s obzirom da je već dobila crveno svjetlo u Saboru i sasvim izgledno kako će to završiti. Koji je zapravo cilj toga da postupak ode do kraja? Ovo je tek početak postupka. Ovo do sada je bila farsa, protuustavna, temeljem nekakvog zakona koji je protuustavan. U biti, prema Hrvatskom ustavu, procedura počinje tek sada. Dakle, slanjem prijedloga predsjednika Republike, prijedloga ne zahtjeva, dobro ste rekli, Hrvatskom saboru, koji će učiniti barem jedan dio njegovih zastupnika, sve da ona, odnosno gospođa Đurđević, ne postane predsjednica Vrhovnog suda, nego da ga izaberu u HDZ-u, recimo, ne. Ali ni to neće proći, pa ćemo vidjeti dalje. Moguće je da Hrvatska jedno vrijeme bude bez legitimnog predsjednika ili predsjednice Vrhovnog suda. To nije dobro za demokratsku vlast. Naravno, to je manje opasno nego da država nema premijera ili predsjednika Republike. To je nezgodnije nego da država nema predsjednika Sabora. Njega također može mijenjati potpredsjednik, ali zna se tko su potpredsjednice Sabora i zna se kako biraju. A predsjednika Vrhovnog suda će birati neko koji je rezultat nekog njihovog internog dogovora. To nije dobro. Dakle, to je privatluk i to upravo ono protiv čega i jesam. A zna se i zašto jesam, to je važnije. Dakle, za neovisnost, ali i za kontrolu pravosuđa i uzajamnu kontrolu vlasti od strane zakonodavne vlasti. To nije jednosmjerno, to je puno kompliciranije stvari. Pa ćemo vidjeti kakve su čije. Moje namjere su, neću reći poštene i časne, ali su dobre. I to je očito. Međutim, takvi kandidati teško ili nikako ne prolaze u Hrvatskoj. Prolaze oni koji krkaju ribu ili janjetinu sa svojim partnerima iz svog sela u Zagorju ili na Korčuli, koji su stranački ljudi, kumovi, čiji odvjetnički uredi dobijaju poslove u Hrvatskoj sa Hrvatskim šumama ili Plinacrom vrijedne milijone kuna. To očito u Hrvatskoj je normalno, ali dok sam predsjednik neće biti normalno. Bar ću ja govoriti o tome. I dio medija. Kažete neko vrijeme bez predsjednika Vrhovnog suda, mislite li samo na raskorak od trenutka kad istekne mandat aktualnom predsjedniku, pa do ponavljanja poziva? Da, na to mislim. Dakle, ponavljanje tog neustavnog poziva koji u stvari uopće nije dio procedure. Procedura počinje paradoksalno. Nakon pola godine okapanja u javnosti, tek sada, prema Hrvatskom ustavu, tek sada. Hrvatski ustav ništa drugo ne predviđa, osim prijedloga predsjednika Hrvatskom saboru. Prijedlog. Sad ste već dva puta rekli neustavan zakon, međutim, ne, Ustavni sud se o tome izrazio. Ustavni sud je politička organizacija koju vodi Šeksov kum, koji se druži sa svojim prijateljima, svi stranački prijatelji, dan danas, nema problema da to po medijima se objavljuje, dakle, o čemu oni tamo razgovaraju? O mehanici fluidne. Ali Ustavni sud je ustavna kategorija, ima svoju ulogu. Apsolutno ima, ali to ne znači da ne mogu reći da je on nepošten, da je sastavljen po političkim kriterijima i to po lošim političkim kriterijima, on mora naime biti sastavljen po političkim kriterijima i da donosi odluke u dogovoru s izvršnom vlašću. To je to. Dakle, to je nešto što ja prihvaćam, ali ne prihvaćam šutiti o tome. Ali ako kažete da je neustavan zakon, na Ustavni sud je rekao da je... Protuustavan, čak on je namjerno napisan protivno ustavu. A Ustavni sud je rekao da nije tako, onda znači da ne poštujete odluku Ustavnog suda. Znači, eto, postavljam pitanje da ne bude konstatacija, nego da pitanje. Ali ja mislim da bi preko razumio, dakle, što govorim, bez obzira što je to potpuno drugi jezik, što nije jasno. Da, ja nemam nikakvo poštovanje prema nekim od tih ljudi. Uopće ih ne poštujem, smatram da su neki od njih korumpirani i sumnjivi tipovi, dobro. Ali općenito, kao kolektivitet, njihovu odluku ja moram prihvatiti. Ja nemam sredstava da se protiv nje, osim svojim glasom, stilskim figurama, rečenicama i logikom borim. I to radim, ne. Ali to ste me pitali već pet puta u zadnjih.